I što se tiče štete koje je upravljanje nanijelo INA-i, ja znam za izvješće firmu A.T. Kearney, nisam čitao, ali znam da se tamo govori o milijardama dolara štete. Možda da počnemo od kraja. Ivana D., nesreće i havarije se događaju u naftnom biznisu. Ta platforma je, po mom saznanju, bila dosta neobična jer je stajala na jednoj nozi. Takve platforme tražaju veće održavanje, veću sigurnost u eksploataciji. Ne znam zašto je došlo do njezinog rušenja, ali to da nije sanirana do dana današnjeg, to smo svjedoci, znamo. Da li izlazi plin ili ne, to ne znam, nešto sam malo čitao, ali ne mogu o tome donijeti svoj sud. Prvo mi je vijest da su mađarski osiguravatelji zaduženi za to. Ne mogu, ne znam na kojem segmentu su oni osigurani, jer različiti segmenti u INA-i se osiguravaju kod različitih osiguravatelja, po mojoj pretpostavci. Ali Ivana D. bi mogla biti izvrstan ulaz za podzemno skladište ili za novi terminal za LNG, kako se o njemu već govori. Sjeverni Jadran je za to, kako bih rekao, idealno područje da do njega dođe brod sa LNG-om i kroz tu, koristeći taj spoj cjevovoda sa kopnom, a i samu platformu da bi se koristila kao podzemno skladište plina, to bi se moglo jako dobro iskoristiti. Ne znam šta se o tome radi, ali evo, to bi bila moja preporuka ako mogu sa ovog mjesta poslati. Ne znam tko je savjetnik premijeru Plenkoviću, nemam o tome nikakve spoznaje i ministru Filipoviću isto tako sa polja energetike. Korporativno upravljanje, slažem se, gledajte, kad je korporativno upravljanje prenešeno fizički, znači svi segmenti upravljanja se nalaze u Budimpešti, a ovo što je ovdje su samo ispostave tog segmenta. Svi nalozi, sve radnje dolaze od tamo i prema njima se ovdje radi, je dokaz da je vraćanje toga natrag i neizvedivo bez stvaranja nove kompanije koja bi to preuzela. Jer u ovim uvjetima samo sa nekakvim kozmetičkim promjenama upravljanja se ne bi ništa postiglo. Ovo oko, pitali se još i oko zatvaranje rafinerije Rijeka. Ja bih postavio to na jedan drugačiji način. Da je kojim slučajem izvršena privatizacija autocesta i da je koncesionar autoceste Zagreb-Rijeka donese odluku o zatvaranju te ceste. Kako bi Hrvatska reagirala? Mislim da bi se tu mogla provući paralela sa rafinerijom. Ja tvrdim da je nama rafinerija potrebna u ovo vrijeme izuzetno potrebna. I da je štetna odluka zatvaranje rafinerije. Zašto je ona donešena? Kako znam da je, ali zašto je donešena, to nemamo o tome nikakvih spoznaja i zašto se tome nije pokušalo stati na kraj i zaustaviti to zatvaranje, isto mi nije jasno. I nadam se da neću biti u pravu ako ova zima prođe bez ikakvih posljedica po tržište. I po cijene, jasno, bit će robe, ali će biti po izuzetno visokim cijenama. I što se tiče štete koje je upravljanje nanijelo INA-i, ja znam za izvješće firmu A.T. Kearney, nisam čitao, ali znam da se tamo govori o milijardama dolara štete. Naime, to izvješće je bilo i podloga za arbitražu. Ali arbitraža nije to izvješće uzela u obzir jer je smatrala da ona nije za to sazdana i da je to jedan drugi dio priče koji bi se trebao rasvijetliti na nekom drugom mjestu. Ali ta arbitražu je naručila Vlada Republike Hrvatske, prijašnja Vlada Republike Hrvatske, i ona bi trebala biti dostupna vama ili bilo kom drugom, jer je to imovina koju je Hrvatska platila i treba stajati na raspolaganje ljudima koji se time bave. Jesam odgovorio na vaša pitanja? Prema tome, dugi period svog života sam posvetio INA-i i mislim da sam u INA-i ostvario taj nekakav američki san, da sam od radnika na gradilištu u Ivanić gradu, radnik službe remonta u okviru Naftaplina, u jednom periodu bio i generalni direktor INA-e, nije tada bila uprava, nego sam bio generalni direktor INA-e i to je nešto što smatram da je dobar put za sve ljude koji misle da mogu doći do mjesta bez nekakve
političke pozadine, smatram da je nisam imao, odnosno da sam bio dovoljno stručan za sve što sam radio i funkcije koje sam imao. Spomenuli ste prodaju INA-e MOL-a, odnosno prvog paketa dionice. Ja sam mislio početi sa ovim izvješćem, ali mislim da ću se sad vratiti na ovo. Osobno smatram, ja sam vjerojatno pozvan ovdje da kažem ono što ja mislim o INA-i. Mislim da je najveća greška napravljena prilikom privatizacije INA-e u prvom krugu 2003. godine, kad je mimo natječaja, suprotno odredbama natječaja, MOL-u prodano 25% plus jedna dionica INA uz prava veta. Taj pravo veta je poison pill ili otrovna pilula koja je tada ugurana u taj ugovor, preko čega ni jedna druga kompanija, ja sam sa nekima naknadno i razgovarao i financijskim institucijama, nije bila spremna ući u INA-u, jer čim jedan od partnera, odnosno dioničara, ima pravo veta, cijeli taj posao, znači budući posao, ovisi o tome da li će oni to pravo veta iskoristiti ili ne. Ono što se tada dogodilo, ja sam bio relativno uključen u cijeli taj proces preko svog pokojnog prijatelja Marijana Kostrenčića, vrsnog pravnika, koji je tada zastupao MOL. On je meni tvrdio u ono vrijeme, imao sam kasnije dokaze iz OMV-a, da je OMV bio zainteresiran za INA-u, on se natjecao sa MOL-om za to. Međutim, njima nije bilo dano to pravo veta u vremenu pregovora. I kad su oni kasnije saznali... Sad ste dva puta rekli da se gospodin Kostrenčić on je zastupao OMV. OMV. Dva puta ste MOL spomenuli, tako čisto. Pardon. A znam da je... Ispričam, on... da. Okay. On je zastupao OMV i OMV kao konkurent MOL-u je htio isto tako kupiti dionice. Mislim da je njihova ponuda bila negdje na nivou od 460 miliona dolara u to vrijeme. MOL je ponudio 505 i onda kad je OMV saznao da je pravo veta uključen u te uvjete kupovine, oni su htjeli ponovo ući u igru i reći sa tim pravom mi nudimo više od 505. Međutim, rečeno mi je bilo da je natječaj gotov, da se više ne mogu javljati i evo, ja prenosim riječi pokojnog do duše čovjeka, ali ima i drugih ljudi koji to mogu potvrditi. Prema tome, tada u tom momentu je već bilo razvidno da je MOL krenuo na INA-u. Krenuo je prvo kao partner, nekoliko godina je bio relativno tihi partner, osim što su imali funkciju financijskog direktora koji je cijelo vrijeme bio MOL-ov čovjek i jasno, financijski direktor u tako velikoj korporaciji ima izrazito jaku ulogu i može puno toga proizročiti i ispriječiti. Ja vas ovime ne insinuiram ništa, ali ćemo doći do jednog momenta u kojem je on po meni trebao reagirati, a nije reagirao. Prema tome, do 2008. do 2009. je išla stvar kako je išla, onda su počele ove promjene ugovora do kojih je dolazilo, koruptivnim radnjama, koliko znamo, imaju osuđenika po tom pitanju. Međutim, ako se ja mogu na neki način isto izraziti u odnosu na to što je rekla gospođa Orešković, mi možemo, odnosno, koliko ja znam, nisam pravnik, ali koliko ja znam, posljedice ugovora koji su rađene pod koruptivnim okolnostima se mogu poništiti, ali činjenica da su dionice kupljene se ne mogu poništiti. Prema tome, oduzimanje dionica onome koji je kupio te dionice, bez obzira na koruptivne radnje koje su se kasnije dogodili u tim ugovorima koji su slijedili iz toga, su neupitno u vlasništvu onoga koje je kupio dionice. Ali to ostavimo pravnicima, ja tu ne mogu dati svoj stav. Što se tiče ovog izvješća, naime, mislim da je vlada gospođe Jadranke Kosor bila, ako ne najveća, odnosno po meni, ne zato što sam bio predsjednik nadzornog odbora u njezino vrijeme, ona je stvarno bila vrlo čvrsto na tragovima toga da se situacija u INA-i stabilizira i da se stvari stave na svoje mjesto. Naime, izbor ovog nadzornog odbora u kojem sam ja bio na čelu je jedini izbor za članove nadzornog odbora, koliko ja znam, koji je obavljen temeljem javnog natječaja. Bio je javni natječaj za članove nadzornog odbora, ja sam se javio, još se dosta ljudi javilo, mene je gospođa Kosor pozvala i pitala me da li bi ja pristao biti predsjednik nadzornog odbora, ja sam to potvrdio i onda se dogodilo nešto što mislim da nije uobičajeno u Hrvatskoj.
Mene je tada ministar Đuro Popijač pozvao u svoj kabinet i dao mi je listu ljudi koji su se javili na natječaj i rekao je, čuj, mi smo se znali privatno, Davor, ja nikoga od njih ne poznam, ja nisam iz ove struke, pokušaj naći ljude koji će dobro to raditi. Ja sam među tim ljudima našao gospođu Sekulić, gospodina Vanđelića, koji je bio stručnjak za građevinu, odnosno izgradnju, jer je tada INA predstavio veliki proces obnove i izgradnje rafinerijama. Prema tome, ja ipak smatram da u nadzornom odboru trebaju sjediti ljudi koji po svojim specijalnostima mogu pokrivati određene segmente rada tog društva i pratiti to što se događa. I tako je nastao taj nadzorni odbor. Mi smo radili evo od 17. siječnja do 18. prosinca 2012. kad smo opozvani, 17. siječnja 2011. Ja, do 18. prosinca 2012. tada smo opozvani i kad smo imali nalog da se maknemo iz nadzornog odbora, mi smo napravili to izvješće koje smo prilikom susreta sa gospodinom Petrovićem, bio prisutan još gospodin Ramljak, koji je bio tada na čelu CERP-a, i bio je Mladen Pejnović, mi smo njima to izvješće predali. Oni su smatrali da im to nije potrebno, ali ja sam smatrao da je. Ja mislim da svako tijelo, odnosno svaki nadzorni odbor i svaka uprava, odlazeći sa tog mjesta, mora učiniti zapisnik, odnosno izvješće koje će predati svojim nasljednicima, da se vidi gdje smo stali, šta je i šta se mora napraviti u odnosu na ono što mi znamo i saznanja koje smo dobili kroz rad u tom vijeću. Ja ne bi sad ulazio u to vijeće, članovi vijeća su, tog izvješća, članovi vijeća su dobili to, mislim da trebate imati nešto vremena za to pročitati, ali po meni u njemu je sadržano sve ono što je INA opterećivalo tada, a opterećuje i danas. Nije se skoro ništa promijenilo, sustav upravljanja se nije promijenio, rezultati na istraživanju i proizvodnji nafte i plina su sve gori i gori. Evo sad postoji neka mala akcija INA-e da se ponovo pokrenu plinska polja sjevernog Jadrana sa 11 novih bušotina, ja to pozdravljam, ali je pošlo puno vremena i da nije bilo ove krize, vjerojatno to ne bi ni napravili. I evo, to je sad, ne znam na kojem mjestu stati sa ovim izvješćem, jer mislim da je to nešto što je interesantno za ovaj odbor i što se može, iz čega se može iščitati ono što bi se trebalo raditi da bi se situacija u INA-i promijenila, a vjerujem da i ovaj odbor ima na neki način želju da se stvore pretpostavke za daljnji rad u najvećoj do sada energetskoj hrvatskoj kompaniji. Po prihodima je možda sad veća i PPD, ali INA još uvijek je stožerna energetska kompanija, strateški važno za Republiku Hrvatsku, koje bi trebalo naći novi put, novi smjer i koja bi trebala po meni ostati takva kakva je bila, odnosno kakva je bila nekad. Dobro, možete li, dakle, izvješće su oni, dobili su sada članovi vijeća i zastupnici sada na uvid to i to ćemo analizirati, ali koji su po vama, dakle, ključni problemi tog odnosa? Vi ste sad nama napravili jednu kronologiju, dakle, kako je to išlo prvo s prodajom ovih 25%, onda ovaj koruptivni dodatak ugovora i činjenica da se MOL u početku ponašao kao nekakav tihi partner, a kasnije pokazivao sve veće ambicije. Dakle, gdje su bili ti ključni problemi u upravljanju? Dakle, vi kao član nadzornog odbora, na koji način se zapravo upravljalo INA-om i kako je, a sami ste rekli da jest MOL iz pozicije tog tihog partnera prešao u određenu ofenzivu, kako je MOL, dakle, na koji način je vršio tu svoju kontrolu i preuzimanje kontrole u INA-i? U obranu MOL-a bi morao reći da svaka kompanija na mjestu MOL-a bi pokušala isto napraviti. Znači, kupovinom prvotnog paketa dionica, oni su iskazali svoj interes da surađuju sa INA-om i iskazali su tada interes da kupe još dionica INA-e i da postanu veći partner u ovome što je INA bila. Moram se vratiti još malo više unatrag, na godinu 98. i 99. prošlog stoljeća, kad smo mi, dok sam bio na čelu INA-e, vodili pregovore sa MOL-om o spajanju INA-e i MOL-a. I tada sam dobro upoznao MOL i tadašnju rukovodeću strukturu u MOL-u i stvarno je bila iskonska želja da INA i MOL postanu jedna kompanija
i da zajedno krenu osvajanje tržišta regije, ne samo regije, bili su razgovori i o Češkoj, o Slovačkoj i Poljskoj, kako bi se tada stvarno stvorila jedna srednjoevropska naftna kompanija koja bi spojila Baltik i Jadran. To je bio jedan projekt koji je išao dobro. Mi smo tada imali angažirane i stručne savjetnike iz inozemstva. Deutsche Bank je vodila to sa strane investicijske banke. Bila je jedna engleska odvjetnička kuća koja je nas pratila. Bile su banke koje su bile spremne to sve skupa financirati. Međutim, evo, promjenom vlasti 2000. godine to sve palo u vodu, zaustavljen je proces. Nažalost, predsjednik Tuđman je umro 99. godine i tada se, jasno, sa hrvatske strane došlo do promjena, međutim tada i gospodin Orban, koji je u ono vrijeme bio predsjednik mađarske vlade, isto tako sišao s pozicije, smijenilo ga, tako da je cijeli taj proces zastao. I nakon 2000. godine o tome se više nije razgovaralo. Prema tome, ta prvotna želja MOL-a da se priključi INA-i je se pretvorila u nešto potpuno različito. Mi smo tada trebali biti ravnopravni partneri u stvaranju jedne velike naftne kompanije, energetske kompanije u Europi, ali došli smo u situaciju da je MOL kupovano od 25+1% dionica, postao partner. Kad tiho je on to radio, prepustio upravljanje hrvatskom dijelu uprave, osim financija, a hrvatski dio uprave nije bio zainteresiran, očito ni za što drugo, jer se tada upravo u tim godinama nije ništa događalo. To su bile godine zastoja u INA-i, makar je to bilo vrijeme kada se trebalo i moglo obnoviti oba dve rafinerije u skladu sa ugovorom koji je MOL potpisao. Bila je odlična situacija, bila je situacija kupca na tržištu, kupaca industrijskih postrojenja i inženjeringa. Cijene su bile puno niže, cijena materijala je bila niža. I ne vidim razloga zašto su u ono vrijeme kad se otpustila cijena INA-i, moram reći da sam ja kad sam odlazio iz INA-e, cijena benzina bila 4,30 kuna kroz 2,5 godine. Pokojni predsjednik Tuđman nije dozvoljavao da se cijena digne, zato jer je htio sačuvati socijalni mir i htio je sačuvati ekonomsku situaciju uz podršku vlade gospodina Mateše. I 27 zahtjeva za povećanje cijene koje sam ja kao generalni direktor INA-e slao prema vladi je bilo odbijeno. Često je dolazilo u situaciju sa obzirom na fluktuaciju cijena da se češće prodavali su se derivati po cijeni koja je bila niža od cijena sirove nafte koja se kupovala u ono vrijeme. Znači, bilo je dispariteta cijena, ali je bila takva situacija. Nakon što sam ja otišao iz INA-e u 3. mjesecu 2000. godine, došao je gospodin Dragičević na moje mjesto i 2 mjeseca nakon toga je cijena benzina već otišla na preko 6 kuna, čime su se stvorili uvjeti za veliku akumulaciju u INA-i. INA je tada zarađivala dosta novaca i nije bilo razloga da ne pokrene ciklus modernizacije zajedno sa MOL-om ovih dviju rafinerija, na što se MOL bio i obavezao. Međutim, do toga nije došlo. Onda dolazi ključna 2008. godina, kad je u 4. kvartalu te godine INA kupila, iz meni potpuno nejasnih i nepoznatih razloga, 200.000 tona nafte u vrijeme kad je bio povijesno visoka cijena nafte od $140 po barelu. Nikad više u povijesti, osim u nekih malih skokova, nije bila tako visoka cijena i sa tom kupovinom koja se kasnije iskazala kao uzrok gubitku od 1.600.000.000 kuna, je MOL uskočio u pomoć sa kreditom kako bi pomogao održavanju likvidnosti INA-e i smatram da je tada počeo proces puzajućeg neprijateljskog preuzimanja INA-e od strane MOL-a. Znači, 4. kvartal 2008. godine je bio koban za INA-u. Ispričavam se, malo je glas hrapav, post-covid reakcije. U ovom izvješću piše sve ono što je trebalo napraviti, početno od toga da je trebalo promijeniti model upravljanja INA-om koji je bio nakaradan, koji je bio u suprotnosti sa Zakonom o trgovačkim društvima, koji je bio napadan sa više strane, ali isto tako i branjen sa više strana. Mi ovdje imamo izvješće, tu smo imali izvješće, kad smo mi postavili to pitanje na upravu INA-u da nam daju potporu, odnosno da nam daju svoje mišljenje o tome šta se događa sa INA-om, oni su angažirali odvjetničku kuću Madiraca i partneri
koji su dali zaključak kojim se opravdava ovom modelu upravljanja i govori se o tome da naš pristup tadašnjeg članova nadzornog odbora INA-e nije korektan, nije u skladu sa zakonom.